30-ak neraspoređenih policajaca nastavilo je četvrti dan prosvjed ispred vlade. Najavljuju da će na Markovom trgu prenoćiti i sljedeću noć, te da će ondje ostati sve dok im se ne omogući povratak na posao u MUP. Interventna policija upućena je zbog određenih informacija na osnovi kojih je procijenjeno da postoje opravdani razlozi, kratko je izjavila glasnogovornica PU Zagrebačka. Dodala je da ne može objasniti zbog čega je trg Svetog Marka bio gotovo potpuno blokiran. Ostalo je neobjašnjeno i kakvi su to mogli biti razlozi da je pred policijskim preprekama zaustavljeno vozilo hitne pomoći, koje je pristiglo zato što je samo nekoliko metara dalje jednom od 12 štrekača glađu bilo pozlilo. Pa teško je reći koliko dugo bilo to natezanje, i to dugačkog natezanja, jer bile su... Koliko minuta? Radi se o satima, ne o minutama. Radi se nekih silom sat vremena i više. Policajcu kojem je pala razina šećera u krvi pomoć je pružena u crkvi Svetog Marka jer je odbijao napustiti kolege, no tijekom prijepodneva ipak je morao biti odveden u bolnicu. Četvero policajaca sinoć su privedena u policiju zato što su na javnom mjestu spavali u automobilima. Na takve postupke reagirao je i Helsinški odbor. Vlada, poručuju iz HHO-a, nije ispravno reagirala na zahtjeve prosvjednika jer se problemi rješavaju dijalogom. Na optužbe ministra Lučina da je pred vladom i nekolicina protiv koji su vođeni disciplinski postupci, prosvjednici tvrde da je pravi problem u nečem drugom. Da je veliki broj uposlenih ostalo u sustavu MUP-a i to sa težim prekršajima, pa čak i sa kaznenim prijama. Prosvjednici jednostavno žele povratak na posao u skladu s postojećim kriterijima. Oni koji su dobili otpremnine će ih kažu vratiti. Što se tiče Lacićeve otpremnine, on kaže da nema nikakve tajne. Po slovu zakona za 25 godina radnog staža pripada mu 25 osobnih plaća. Uplaćene su, kaže, tek neki dan i nije ih stigao ni taknuti. Otpremnine su zakonski. Ako je otpremnina za nekog službenika koji je radio 11 godina, koji je branitelj, dobio 30.000 kuna, je li to velika otpremnina? U međuvremenu prosvjedu su se pridružili i neraspoređeni policajci iz Dalmacije, a građani grada Zagreba neprestano im pomažu potrepštinama, hranom i pićem. Nazovimo tak nastambe, ne, u kojima smo spavali, što nas su pokušali, ono, stojiš na kiši. Tu su se totalno zeznuo jer navikli smo manje više, nekih 80% nas tu je navikao na to da na tebi se jednostavno kiša smrzne. A ovo što je to, je uki voda. Ne, dečki snimaju nas, ne, vjerojatno i vas snimaju. To je tako, bit će bolje jednog dana. Svaka vlaza svog vremena. Što se kaže, ja naš kolega tu, nema ga danas. Tu, otišao je baš prije nego što ćete vi doći. Kuć, rekao je divnu stvar, kaže, kozu možeš, to jest ovcu, možeš ošišat koliko god puta hoćeš, ali sam jednom možeš odirat. Ovaj će ovaj naš hrvatski narod, a ga još uvijek možemo tak nazvat, doći pametno. Evo sad idemo poručak, inače...